Večer, poštovani gledatelji. Kuna je ipak bilo dovoljno za dovršenje još jedne dionice autoceste prema Dubrovniku. Predugo građena i za sada zadnja dionica od Vrgorca do granice s Bosnom i Hercegovinom te brza cesta Vrgorac-Ploče od sutra bi trebale biti u prometu. Na još neotvorenoj dionici autoceste na naplatnoj postaji Karamatić je Ivica Đuzel. Pa pozdrav gledateljima ovdje iz Karamatića koji se večeras mirni. Sutra bi negdje ovdje u isto vrijeme trebalo biti svečano otvorenje, ali i novi prosvjedi koji su za sada najavljeni i u Vrgorcu. Moram reći da ovih zadnjih 20 kilometara autoceste koja ide do šengenskog prelaza Metković-Nova Sela, kao i brze ceste od čvora Ploče pa ovdje do Karamatića, vrijedi prema danas objavljenim informacijama iz Hrvatskih autocesta 1,7 milijardi kuna. Također je objavljeno, a to će zasigurno zanimati naše gledatelje, da će cestarina od Zagreba pa do ovih naplatnih kućica za osobna vozila iznositi 228 kuna. Što se tiče Dalmatine, ona za sada ovdje prestaje, a kada će i kuda dalje prema Dubrovniku, u ovom trenutku niko se sa sigurnošću ne usudi prognozirati. Prilog je pripremio kolega Pero Štrbe. Plastične ograde i signalizacija na autocesti u Vrgorcu maknut će se sutra u podne i promet će poteći novim dionicama autoceste i brze ceste prema Pločama i Dubrovniku. Mi smo se navikli na ovu staru, ali sad će biti nam lakše sigurno. To je jedan korak naprijed, s obzirom da do Dubrovnika je pitanje kad će uopće doći. Svi dijelovi autoceste, od naplatnih kućica do signalizacije, prošli su posljednja ispitivanja. Više nema ni jednog radnika na trasi osim par njih sa metlama koji još to malo čiste. Počistit ćemo danas u toku dana i sutra ujutro, tako da sutra u podne bude sve spremno za puštanje u promet. Nova dionica bila je vrlo zahtjevna za gradnju i vrlo skupa. Radovi su stajali 1,7 milijardi kuna bez PDV-a. Ukupno od Vrgorca do granice BiH na ovih 19 km autoceste, 5,5 km brze ceste do Karamatića, ima 8 vijadukata i 4 tunela. Autocesta bi trebala omogućiti brži razvoj nerazvijenih mjesta i općina u zaleđima Metkovića i Ploča. Od mjesta Pozla Gora na ovamo radi se poslovna zona i ona ne bi imala smisla da uz njen rub ne prolazi autocesta. Mještani ipak prosvjeduju i to zbog neizgrađenog izlaza na brzu cestu u Karamatićima i nezapošljavanja lokalnog stanovništva. Novi prosvjedi najavljeni su za sutra, 1 sat prije otvorenja. Ministar prometa Siniša Hajdaš-Dončić svojevremeno je istaknuo da je izgradnja autoceste do Dubrovnika planirana do 2030. ili čak 2050. godine.